Pozdrav svima! Ja sam dr. Marija Kovačević, ginekolog i specijalist za intimno zdravlje žena. Danas ću s vama govoriti o temi koju često čujem u ordinaciji, a o kojoj se rijetko javno govori. Što se događa s hormonima žene koja nakon 50. godine nema spolne odnose. Možda se pitate zašto sam odlučila govoriti o ovome. Jer u svom radu svakodnevno susrećem žene koje misle da je potpuno normalno da nakon menopauze jednostavno ugase svoj spolni život. Ali stvarnost je drugačija. Naše tijelo i dalje reagira na promjene, bez obzira na to imamo li aktivni spolni život ili ne. Možda se i vi prepoznajete u tome, osjetite li se suše, manje elastične, ili vam se čini da se vaše tijelo mijenja na načine koje ne razumijete? Možda mislite da je to jednostavno dio starenja, ali vjerojatno vas će iznenaditi koliko naši hormoni i spolni život utječu jedan na drugoga. I prije nego što nastavimo, iskoristite priliku da se pretplatite na kanal i ostavite u komentarima je li ovo tema koja vas već zabrinjavala ili o kojoj imate pitanja. Tako mogu donijeti više sadržaja koji vam stvarno pomaže. Dakle, ostanite sa mnom jer ćemo razgovarati o tome kako naši hormoni reagiraju na izostanak intimnosti i što to znači za vaše zdravlje. Prije nekoliko tjedana u ordinaciju mi je došla Ana, žena od 53 godine. Rekla mi je: doktorice, od kada sam u menopauzi i od kad sam prestala biti intimna s mužem, osjećam se kao da se moje tijelo potpuno promijenilo. Je li to normalno? Ana nije jedina. Mnoge žene misle da je potpuni prestanak spolnog života nakon menopauze nešto prirodno i neizbježno. Ali to nije točno. Naše tijelo je složen sustav koji reagira na sve promjene, uključujući i one vezane uz intimnost. Kada žena uđe u menopauzu, razina estrogena drastično opada. To znamo. Ali ono što mnoge ne znaju jest da redovita spolna aktivnost zapravo pomaže održavanju određene ravnoteže hormona. Zašto? Jer tijekom spolnog uzbuđenja i orgazma naše tijelo luči oksitocin. Hormon koji ne samo da nas čini sretnijima, već utječe i na druge hormonalne procese. Oksitocin, koji često zovemo hormonom ljubavi, ima mnoge funkcije. Pomaže u regulaciji stresa smanjenjem kortizola, potiče lučenje drugih hormona kao što su endorfini, a istraživanja pokazuju da čak može utjecati i na razinu estrogena i testosterona u tijelu. Sada, što se događa kada nema te stimulacije? Tijelo jednostavno zaboravlja kako producirati te korisne hormone. To je kao s mišićima. Ako ih ne koristimo, slabe. Slično je i s hormonalnim sustavom. Jedna od najčešćih grešaka koju žene čine jest da potpuno zanemaruju svoju seksualnost nakon menopauze. Misle: pa i onako ne osjećam želju, pa što onda? Ali to je začarani krug. Što manje aktivnosti, to manje hormona koji potiču želju, što opet vodi u još manje aktivnosti. Drugi čest problem je što žene ne razgovaraju s partnerom o promjenama koje osjećaju. Umjesto toga jednostavno izbjegavaju intimnost, što može dovesti do još većih hormonalnih neravnoteža. Ono što trebate znati jest da vaše tijelo šalje jasne signale kada nešto nije u redu. Primjerice, ako primijetite da je vaša koža postala značajno suža, da imate problema s koncentracijom, da se osjećate stalno umorno ili da ste postali vrlo razdražljive, to mogu biti znakovi hormonalnih promjena povezanih s nedostatkom intimnosti. Također, mnoge žene primiješuju da im se libido potpuno izgubio. Misle da je to neizbježno. Ali libido nije samo psihološka stvar. To je kompleksan hormonalni proces. Testosteron, koji i žene imaju u manjim količinama, ključan je za spolnu želju. A razina testosterona može se održavati redovitom spolnom aktivnošću. Druga stvar koju često vidim u praksi jest da žene počinju osjećati fizičke promjene koje ih brinu. Vagina postaje suža i manje elastična, što se zove vaginalna atrofija. To nije samo estetski problem. To može dovesti do infekcija, problema s mokrenjem, pa čak i bolova pri sjedenju ili hodanju. Važno je razumjeti da se ove promjene ne događaju preko noći. To je postupan proces koji može potrajati mjesecima ili godinama. Mnoge žene tek kada dođe do značajnih problema shvaćaju što se događa. Međutim, tu je i druga strana priče. Redovita spolna aktivnost, bilo s partnerom, bilo sama sa sobom, pomaže održavanju protoka krvi u genitalnom području. To znači bolju prehranu tkiva, održavanje elastičnosti i prirodne vlažnosti. Ne govorim samo o penetraciji. Govorim o bilo kakvoj aktivnosti koja potiče cirkulaciju i lučenje hormona sreće i opuštanja. Čak i obični poljupci i mazenje mogu imati pozitivne učinke. Ono što želim da zapamtite iz ovog dijela
jest da vaše tijelo nije pokvareno ako osjećate promjene. To je normalna reakcija na hormonalne promjene. Ali također nije neizbježno da se jednostavno prepustite tome i ništa ne poduzimete. Da bismo razumjeli zašto se ove promjene događaju, moramo prvo razumjeti kako funkcionira naš hormonalni sustav. Zamislite ga kao složenu mrežu komunikacije u vašem tijelu. Svaki hormon šalje poruke drugim organima i sustavima. Tijekom reproduktivnih godina, vaši jajnici redovito proizvode estrogen i progesteron u ciklusima. Ti hormoni ne utječu samo na menstruaciju. Oni utječu na sve. Od gustoće kostiju do raspoloženja, od kvalitete kože do libida. Kada jajnici prestanu raditi tijekom menopauze, ta komunikacijska mreža se drastično mijenja. Estrogen opada za 90%, progesteron praktički nestaje, a nadbubrega preuzima dio proizvodnje hormona, ali to često nije dovoljno. Ovdje dolazi do ključne točke. Redovita spolna aktivnost zapravo pomaže tijelu održati neku vrstu trening programa za hormonalnu proizvodnju. Tijekom spolnog uzbuđenja, mozak šalje signale koji potiču lučenje različitih hormona, uključujući one koji mogu djelomično nadoknaditi pad estrogena. Faktori koji povećavaju rizik od hormonalnih problema kod žena bez spolne aktivnosti uključuju dob ulaska u menopauzu. Žene koje su rano ušle u menopauzu, posebno prije 45. godine, imaju veći rizik jer im tijelo ima manje vremena za postupno prilagođavanje. Načini života. Pušenje značajno ubrzava pad estrogena. Pretilost može dovesti do hormonalnih neravnoteža, dok premalj tjelesna masa može smanjiti proizvodnju hormona. Nedostatak tjelesne aktivnosti također usporava metabolizam hormona. Kronični stres. Ovo je veliki faktor kojeg mnoge zanemaruju. Kronični stres povećava razinu kortizola, što može dodatno potiskivati već niske razine spolnih hormona. Lijekovi. Neki antidepresivi. Lijekovi za krvni tlak i antihistaminici mogu utjecati na libido i hormonalnu ravnotežu. Zdravstveni problemi. Dijabetes, bolesti štitnjače, bolesti srca, sve to može utjecati na hormonalnu funkciju. Ali postoji i psihološka komponenta koju ne smijemo zanemariti. Mnoge žene nakon menopauze osjećaju da više nisu ženstven ili privlačne. To može dovesti do izbjegavanja intimnosti, što stvara začarani krug. Jedan od najčešćih mitova koje čujem jest: nakon menopauze žena više ne treba seks. To je potpuno netočno. Potreba za intimnošću, bliskošću i fizičkim dodirom ne nestaje s godinama. Ono što se mijenja jest način na koji naše tijelo reagira, ali to ne znači da trebamo odustati. Drugi mit jest da je prirodno da žene nakon 50 potpuno gube libido. Nije prirodno. To je posljedica hormonalnih promjena koje se mogu ublažiti i često potpuno riješiti. Važno je razumjeti da nedostatak spolne aktivnosti može dovesti do dominantnog efekta. Što duže nema aktivnosti, to se tijelo više prilagođava tome stanju. Vaginalnu atrofiju, suhožu, gubitak elastičnosti, sve to se pogoršava ako nema redovite stimulacije. Također, mnoge žene ne shvaćaju da postoji razlika između libida, spolne želje i sposobnosti uživanja u seksu. Možda nemate spontanu želju kao prije, ali to ne znači da ne možete uživati u intimnosti ako se odlučite za nju. Hormonske promjene utječu i na partnere. Mnogi muževi ne razumiju što se događa i mogu to protumačiti kao odbacivanje. To može dovesti do problema u vezi, što dodatno povećava stres i pogoršava hormonalnu situaciju. Jedna pacijentica mi je rekla: doktorice, mislila sam da je to dio starenja i da se jednostavno moram pomiriti s tim. Ali starenje ne znači prestanak kvalitetnog života. Naprotiv, mnoge žene kažu da su nakon rješavanja hormonalnih problema uživale u seksu više nego ikad prije. Ono što je fascinirajno jest da istraživanja pokazuju da žene koje održavaju neki oblik spolne aktivnosti, bilo s partnerom ili sama, imaju bolje zdravlje kostiju, bolju kardiovaskularnu funkciju, bolje spavaju i manje su sklon depresiji. Važno je spomenuti i ulogu testosterona. I žene proizvode testosteron, iako u manjim količinama od muškaraca. Testosteron je ključan za libido, energiju i mišićnu masu. Redovita spolna aktivnost može pomoći održati razinu testosterona na zdravijoj razini. Prva i najvažnija stvar koju želim da zapamtite jest: niste osuđene na to da se pomiriti s neugodnim promjenama. Postoji mnogo načina kako možete poboljšati svoju hormonalnu ravnotežu i kvalitetu života, bez obzira imate li partnera ili ne.
Kada je vrijeme da potražite pomoć? Ako primjećujete kombinaciju ovih simptoma kroz više od 3 mjeseca, ekstremnu suhožu koja utječe na svakodnevne aktivnosti, bolove pri sjedenju ili nošenju uskih hlača, česte infekcije mokraćnog sustava, potpuni gubitak libida koji vas brine, značajne promjene raspoloženja ili probleme sa spavanjem, vrijeme je da dođete ginekologu. U ordinaciji ću najprije napraviti detaljan razgovor o vašim simptomima i načinu života. Zatim slijedi ginekološki pregled koji će mi pokazati stanje vaginalne sluznice i moguće znakove atrofije. Često preporučujem i hormonalne analize krvi da vidimo razinu estrogena, testosterona i drugih važnih hormona. Opcije liječenja hormonska nadomjesna terapija, HRT, može biti vrlo učinkovita, ali nije za svaku ženu. Žene s poviješću raka dojke, srčanih bolesti ili problema s trombozom moraju pažljivo razmotriti opcije. Srećom, postoje lokalne hormonske terapije, kreme, gelovi ili vaginalnu tablete, koje djeluju lokalno bez značajnog utjecaja na ostatak tijela. Alternativno, postoje i nehormonske opcije. Vaginalni hidratanti i lubrikanti mogu značajno poboljšati udobnost. Laser terapije postaju sve popularniju opciju za obnavljanje vaginalne sluznice. Promjene načina života, redovita tjelesna aktivnost je ključ. Ne govorim o intenzivnim treninzima. Dovoljno je 30 minuta umjerene aktivnosti 5 puta tjedno. To poboljšava cirkulaciju, pomaže održavanju zdravlje razine hormona i čini vas boljima u vlastitoj koži. Prehrana igra veliku ulogu. Namirnice bogate fitoestrogenima, soja, lenek, šija sjemenke, humus, mogu pomoći ublažiti neke simptome. Omega-3 masne kiseline iz ribe ili lanenih sjemenaka podržavaju hormonalnu proizvodnju. Upravljanje stresom nije luksuz, već potreba. Kronični stres krade sirovine potrebne za proizvodnju spolnih hormona. Meditacija, joga, duboko disanje, pronađite ono što vam paše. O intimnosti nakon 50 ovdje želim demantirati nekoliko važnih mitova. Prvi mit. Seks nakon menopauze je bolan i neugodan. Može biti, ako ne poduzimete ništa. Ali uz pravilnu pripremu, lubrikante i postupnost, intimnost može biti jednako zadovoljavajuća kao i prije. Drugi mit. Ako nemam partnera, nema rješenja. Postoji. Redovito korištenje dilatora ili vibratora može pomoći održati elastičnost i protok krvi. To nije tabu. To je medicinski preporučena terapija. Treći mit. U mojim godinama to više nije prikladno. Ko je to rekao? Intimnost i zadovoljstvo su dio zdravog života u svakoj dobi. Praktični savjeti za održavanje intimnog zdravlja: koristite lubrikante na bazi vode ili silikona. Izbjegavajte one s glicerinom koji mogu uzrokovati infekcije. Ulaganje u kvalitetan lubrikant nije trošak, već investicija u vaše zdravlje. Redovito provodite vrijeme u toploj kupeli. To poboljšava cirkulaciju u genitalnoj regiji i pomaže opuštenju mišića. Ne zaboravljajte na Kegel vježbe. Jačanje mišića zdjelice poboljšava cirkulaciju, održava tonus i može povećati osjetljivost. Nosite pamučna donje rublje i izbjegavajte pretesnu odjeću. Vaša intimna regija treba disati. Razgovor s partnerom. Ako imate partnera, otvorena komunikacija je ključ. Mnogi muškarci ne razumiju što se događa i mogu misliti da ih odbacujete. Objasnite im što osjećate i što trebate. Često partneri žele pomoći, samo ne znaju kako. Fokusirajte se na intimnost, ne samo na penetraciju. Mazenje, poljupci, masažu, sve to može biti jednako zadovoljavajuće i pomaže održati hormonalnu ravnotežu. Prevencija za budućnost. Čak i ako sada nemate problema, nikada nije prekasno početi brinuti se za hormonalnu ravnotežu. Redoviti ginekološki pregledi, zdrav način života, upravljanje stresom i održavanje neke razine tjelesne aktivnosti mogu značajno odgoditi ili ublažiti probleme. Zapamtite, vaše tijelo je jedinstveno. Ono što pomaže vašoj prijateljici možda neće biti idealno za vas. Zato je važno surađivati s ginekologom koji razumije vaše potrebe i može prilagoditi tretman. Intimno zdravlje nakon 50 nije luksuz. To je dio općeg zdravlja i kvalitete života na koju imate pravo bez obzira na godine. Danas smo govorili o tome kako nedostatak spolne aktivnosti nakon 50. godine utječe na vaše hormone i što možete poduzeti u vezi s tim. Najvažnije što želim da zapamtite jest da niste osuđene na to da se pomiriti s neugodom promjenom koje vas ometaju u svakodnevnom životu. Vaše tijelo je nevjerojatno prilagodljivo i sposobno za obnavljanje, bez obzira na godine. Bilo da imate partnera ili ne,
Postoje načini kako možete održati hormonalnu ravnotežu i uživati u intimnosti. Ne dozvoljavajte da vam stid ili društveni pritisci budu prepreka u traženju pomoći. Kao ginekolog mogu vam reći da je vaš problem daleko češći nego što mislite i da postoji mnogo rješenja koje možemo pronaći zajedno. Počnite mali koracima. Možda je to razgovor s partnerom, možda je to termin za ginekološki pregled, a možda je to jednostavno promjena u načinu razmišljanja o vlastitoj seksualnosti. Zapamtite, biti žena nakon 50 ne znači odricanje od užitaka i intimnosti. Naprotiv, mnoge moje pacijentica kažu da su nakon rješavanja hormonalnih problema imale najzadovoljnije godine u svom životu. Ako je ovaj sadržaj imao smisla za vas, pretplatite se na kanal, ostavite komentar u kojem ćete podijeliti svoje iskustvo ili pitanje i podijelite ga s prijateljicama i obitelji. Brinuti se za intimno zdravlje znači brinuti se za sebe. I evo, ako ste već prošli ili trenutno prolazite kroz ovaj problem, napišite mi u komentarima. A ako imate i neku drugu temu vezanu uz intimno zdravlje o kojoj biste željeli da govorim ovdje na kanalu, također napišite. Tako u sljedećem videu mogu govoriti o nečemu što će vam zaista napraviti razliku.